Jedan nam start trke na 3000 metara. Prve od dvije koje ćemo danas gledati, dakle prvo kreću mlađe juniorke. Vesna deceteljica, to su Marta Svrtan, Toni Dubrović, Dore Salote, Petra Katanac, Silva Žilić, Dora Delić, Lara Franković, Lea Pedić, Nana Vučić i Alesija Ivanić. A dalje tu građe na peskog udar kao i tu gdje se lijevo pedrlo raspoložene. Evo već sam krenula i djevojke na 3000 metara. Čim se da trenutno skupinu predvodi Dorija Salopek za svetice, a prataju Petra Katanec i Koni Dubrović kao i ostale djevojke. Čini mi se da je to sada borba između Svrtan i Koni Dubrović dok ulaze posljednji krug, treća, Petra Katanec, četvrta, trenutno Dorija Salopek, sada ćemo vidjeti koja djevojka je ostavila najviše snage, čini se da Svrtan i Dubrović i dalje pojačavaju i sada će to biti uzbudljiva borba posljednjih 300 metara posljednja desetina ove utrke, evo i dalje sve jače fini, sad ćemo vidjeti može li to Dubrović držati, Dubrović ili Svrtan, približavamo se posljednjih 200 metara, sad ćemo vidjeti jesu li djevi koji ipak ima malo pre rano finiši ili će moći držati tako i do samog cilja. Evo čini se Koni Dubrović sve više pojačava, može li to Svrtan pratiti pa mogu za pjeskom. Pozdravite i podržite ove djevojke koje ulaze posljednjih 100 metara ove uzbudljive utrke na 3000 metara i pa čini se Koni Dubrović sa boljom taktikom će pobijediti u ovoj utrci. Druga će biti Marta Svrtan za svetica, a sada nam i preostaje riješiti treće mjesto, čini se treće mjesto za još jednu atletičarku svetica, to je Dorija Salopek. 10.29 pobjedničko vrijeme, dakle Koni Dubrović koja je trčala za Kvarner, to je na razini njezinog osobnog rekorda, upravo učinu Slavica Petra Katanec kao četvrta u ovoj utrci.